Gospođa Šujica. Lijepo. Ja želim pozdraviti napore koje smo svi zajedno uložili kako bi se stvorila ova rezolucija, odnosno kako bismo unaprijedili odnose suradnje između Europske unije i Kanade. I kao novo pridošla članica iz Hrvatske, isto tako kao članica delegacije za odnose između Europske unije i Kanade. Na samom početku želim reći hvala Bogu, mnogi Hrvati su dobili posao, odnosno pronašli svoje mjesto pod suncem u Kanadi i nije trebala viza. Ja sam potpuno svjesna situacije u pojedinim zemljama, međutim, ne mogu se složiti sa ovom točkom H koja je još uvijek neizvjesna, gdje još uvijek imamo da pojedini građani Europske unije ili pojedine zemlje članice još uvijek trebaju vizu za Kanadu. Smatram, znate da imamo dva paralelna sporazuma, jedan SPA, drugi CETA. Smatram da njih treba nekako povezati i ujednačiti, ali isto tako sve zemlje članice moraju biti jednako tretirane kad su vize u pitanju. Ne slažem se da postoje zemlje prvog i drugog reda. I prije nekoliko dana kad smo raspravljali na plenarnoj sjednici u Strasburu o stanju Unije i tada sam rekla i danas ponavljam da želimo da svi dijelimo jednake vrijednosti i da moramo ih dalje nastaviti graditi i da jednostavno moramo sve zemlje jednako tretirati, ne dijeliti ih na jug i sjever, na zemlje koje su u Schengenu, izvan Schengena, na one koje su bogate i na one koje su siromašne. Upravo glavne vrijednosti koje dijelimo jesu pravda, demokracija. Stoga smatram da ovo je jedna anomalija, da diskriminacija nije dopuštena i da istu, svjesna sam da nije u svakoj zemlji ista razina demokracije kao što nije ni ista razina ekonomskog razvoja. Međutim, naša uloga ovdje je težiti zajedništvu, težiti ujednačavanju kriterija i stoga se zalažem, zahvaljujem izvjestiteljici i zalažem se, podržat ću amandman koji je ovdje najavljen, da se Bugarskoj, Rumunjskoj, Češkoj također skine obveza uvođenja viza. Hvala vam lijepo.